Znaš što je zanimljivo kod kamena? Kamen ne laže. Ne možeš ga nagovoriti. Ne možeš ga prevariti. Ako ga udariš krivo, kaznite. Ako ga ne poštuješ, ne surađuje. I zato mi je bilo čudno kako ljudi očekuju stabilan svijet, a ne žele živjeti po pravilima. Recimo, u kamenu nema prečaca. Ne možeš preskočiti proces. Svaki sloj mora sjesti na svoje mjesto. Imperiji propadaju kad počnu živjeti suprotno od procesa. Kad pokušavaju silom oblikovati stvarnost. Umjesto da poštuju materijal od kojega su sastavljeni. Ljude. Kamen te uči strpljenju. Istina uči isto. I jedno i drugo boli kad se ignorira. Kažu da je problem u politici. Ne. Problem je u tome što smo zaboravili osnove. Ne gradi se zid od laži. Ne gradi se društvo na brzini. Ne gradi se budućnost bez karaktera. Kamen ne laže. Pitanje je, možemo li mi?